Dobrodošli na Šani i Rahu u Paju. Iznimno mi je drago što smo se skupili u tolikom broju. Kao što znate, odnosno možda i ne znate, ali trebalo nas je biti točno 108. Sad u posljednje vrijeme je došlo do nekih dolazaka i odlazaka, tako ne znam koliko nas je točno, ali nije toliko bitno. Tu smo negdje oko tog broja, što je jako lijepo i simbolično. Ove godine, to vjerojatno znate, zato ste i došli, Jyotish je pokazao svoju snagu, ali ne volim reći u prediktivnom smislu, nego baš u preventivnom smislu. Naime, čitajući, a to vjerujem da ste učinili, moju analizu 2013. godine, vidjeli ste da je upravo 9. mjesec bio prokazan kao najopasniji, kao mjesec u kome će biti najviše napetosti. To nije bilo zapravo jako teško vidjeti, mada iskreno da kažem ne znam da li je bilo ko upozoravao na to sa nekih drugih astroloških strana ili ne, nisam upoznat s tim. Međutim, u Jyotishu je bilo vrlo jasno vidljivo zašto je ovo vrijeme na neki način najopasnije. Drugim riječima, okupili smo se u najgore moguće vrijeme. To ima svoju svrhu i svoje razloge. Kao što ste vidjeli po događajima u svijetu, sve se nekako slagalo tako da najveća napetost bude sada u ovome trenutku. Mada je u posljednje vrijeme ima nekih dobrih vijesti, nekakvih odgoda ipak, nekakvih čekanja, što je jako, jako dobro, što daje veliku nadu da stvari neće završiti loše. Da su se negativne stvari, ekskalacija sukoba dogodile sada ili u sljedećih, ako se dogodi u sljedećih 10-ak dana, onda nećemo dobro proći. Međutim, nadam se da se to neće dogoditi, između ostalog, zato smo se i mi ovdje okupili, damo svoj mali doprinos svemu tome. Cijela godina je nazvana godinom dekonstrukcije, zato što je počelo jedno novo vrijeme u svjetskim razdobljima. I vi ste svi toga više manje svjesni, možda na ispravan način, možda na neke druge načine. 2012. je bila kraj jedne ere i u duhovnim krugovima se očekivalo što će se dogoditi 21.12. prošle godine i kao što znate nije se dogodilo ništa specijalno, a to smo i govorili tokom Jyotisha, da neće se dogoditi ništa, nikakav posebna stvar nije bila naznačena u to vrijeme, ali ipak je to bio kraj jednog razdoblja. Ako ništa drugo, onda iz psiholoških razloga, ali ima i kozmičkih razloga zašto možemo reći da je jedna velika era završila i jedna druga počela. Međutim, kad govorimo o tako velikim razdobljima, ne možemo govoriti o datumima. Te stvari se ne događaju, eto, danas ujutro smo u jednom vremenu, a danas navečer u nekom drugom. Te stvari se događaju postupno, tokom duljeg razdoblja. Čak razdoblje u kome ljudski možda i ne razmišlja. Međutim, za nas koji živimo u ovom svijetu, godine koje su iza nas i godine koje su pred nama su dosta bitne, dosta važne i zbog toga razmišljamo u svojim okvirima. A Jyotish nam kaže da u sljedećih možda 5, 6, 7 godina, tamo negdje od 2020 će doći do transformacija koje jednostavno predstavljaju kraj starog sustava i gradnju nečeg novog. Kraj starog sustava nikad nije lagan. Stvari se ruše. One stvari koje su umrle, da tako kažem, a mnogo ih je umrlo upravo prošle godine, još uvijek stoje. Stoje poput građevina koje su napuštene i koje polako propadaju i u tom procesu se mogu i srušiti i napraviti puno štete. Tako da taj proces nije jednostavan, nije kratkotrajan, ali on je otpočeo. I mi ćemo sudjelovati u njemu, htjeli, ne htjeli, tu ste, živi ste, čeka vas još toliko i toliko godina u životu i bit ćete svjedoci svega toga i sudjelovat ćete u tome na ovaj ili onaj način. Što se tiče ovog sada trenutka, vi znate zbog čega je on poseban. Rekao sam, nije bilo teško to vidjeti. Šani i Rahu, dvije spore planete, Šani
Saturn i Rahu je sjeverni mjesečev čvor, to nije planet, njega ne možete vidjeti, to je matematička točka. Dolazeći iz suprotnih smjerova, spojili su se na jednom mjestu i takvo spajanje u kozmičkim razmjerima, odnosno astrološkim razmjerima nikad nije, odnosno najčešće nije pozitivno. Gužva je, jel? Niko ne voli biti preblizu jedan drugom, jel? Međutim, u ovom slučaju radi se o sporim kretnjama i ta stvar traje dosta dugo. Ovih 10 dana oni su na istom stupnju, počevši od jučer. Međutim, cijeli 9. mjesec je takav i još neko razdoblje prije i poslije. Jel? Dakle, zbog toga sam otprilike rekao da smo se našli u najgore moguće vrijeme, ali eto, ovdje smo zato da bismo na neki način stvorili neku vrstu ravnoteže. Nema samo prediktivnu moć, dapače, kao što sam rekao, ne volim ju uopće isticati, jer mnogi ljudi danas razmišljaju o tim predikcijama kao nekakvim stvarima koje su fiksne, koje su zadate u vremenu. Međutim, Jyotish razmišlja sasvim drugačije, on razmišlja fleksibilno, on razmišlja u vjerojatnostima, u međuodnosima, na nekakav, recimo tako, kvantni način. Mnogo toga je neizvjesno, postoje različite varijante, zavisno od toga što će ljudi učiniti, kako će se ponašati. Milijoni, milijarde nas mogu napraviti jednu, drugu, treću ili tisućitu stvar i stvari jednostavno mogu krenuti na jednu ili na drugu stranu. Međutim, kad gledate globalno, postoje određene vjerojatnosti da se neke stvari dogode na točno određeni način. Osim te, da tako kažemo, predikcije koja je izuzetno korisna jer vam može dati neku vrstu orijentacije, dakle može vam reći kad u koje vrijeme što da činite, Jyotish omogućava i preventivne mjere kojima možemo stvoriti određenu ravnotežu. I dio tih preventivnih mjera su, koje smo organizirali oko ove upaje, su donacije za Shanija, za Rahua, određene aktivnosti koje se provode cijelo vrijeme, ali središnji dio je upravo ovaj događaj. Dakle, danas, na ovom mjestu, vi koji ste se skupili ovdje i koji ćete biti dijelom cijelog ovog procesa. Na određeni način vi ste stručnjaci za to sada, makar je možda malo preuranjeno to reći, ali svi vi koji ste ovdje znate prakticirati rasa tehnike, bilo da ste bili na nekom tečaju, bilo da ste bili na nekoj upaji, ili neki od vas su došli jučer pa su to naučili upravo zato da bi se pripremili za današnju provedbu upaje. Dakle, vi jeste stručnjaci za to na neki način. Upaja jest vibracija mira. Riječ upajanje će znači dobra aktivnost ili evolutivna aktivnost, ali ja ju volim zvati vibracijom mira, jer ono što mi radimo na upaji je da u biti stvaramo tu nekakav titraj povezanosti između nas i okoline. I to je ono što ćemo mi danas napraviti. Bićemo kao nekakav veliki instrument koji će zavibrirati jednu točno određenu vibraciju koja je u skladu s onim što se sada događa i koja će cijelu stvar pokrenuti malčice u pozitivnom smjeru, recimo to tako. I koliko god stvari bile velike i masivne i kretale se nekim svojim određenom putanjom, vi znate da ponekad mali okret upravljača u pravo vrijeme, na pravom mjestu, može promijeniti smjer kretanja čak i velikih stvari. Tako isto, koliko god izgleda čudno, nas je ovdje 100-tinjak u nekoj maloj zemljici na još maloj planeti, još manjoj planeti i sad mi nešto ćemo učiniti. Međutim, kao što sam rekao, to su ponekad upravo te sitnice. Neka mala stvar koju netko napravi i stvar se promijeni. Jamstva naravno nema, ali moguće ste upravo vi, ono zrnce koje će prevagnuti na vagi i okrenuti stvari u pozitivnom smjeru. A to je jedan dobar osjećaj i ja vam zapravo čestitam što ste izabrali biti ovdje danas, jer mnogi to nisu učinili. Dakle, tisuće i tisuće ljudi je nastavilo sa svojim poslom nesvjesnim da u biti doprinose cijeloj situaciji na način na koji u biti ne žele. Vi ste odlučili drugačije, odlučili ste posvetiti svoje vrijeme i energiju ovom i velim čestitam na tome, hvala vam što ste došli, jer na neki način vi ste
nada ovoga svijeta. Ja svaki put trebam reći hvala da je što si nas pozvao. Da, bilo mi je zadovoljstvo upoznati. Svaka upaja je na neki način umjetničko djelo. To je nešto što je specijalno, posebno u tom trenutku i vjerojatno nikad više ponovljeno. Dakle, iz te strane se zapravo, eto, jedinstveni. Sudjelujete u jedinstvenom umjetničkom djelu. Jedna stvar koja se jučer pojavila na učenju rase je taj nekakav kolektivni duh koji se događa kad se zajednički to radi. Dakle, na neki način ponekad ubrzamo, ponekad usporimo, nekad cijela zapravo vibracija ode u nekom drugom smjeru i to je dobro, to treba slušati. Dakle, ponašamo se na neki način kao da stvaramo neko to umjetničko djelo, dakle, plešemo sa tim. I to je mi neće razlika, to me jučer neko isto pitao koja je razlika zapravo između pjevanja veda i upaja. Razlika je ta da zapravo veda možete razmišljati kao o nekom matematičkoj strukturi, a upaji kao o umjetničkom djelu. Dakle, ovdje imate strogo, striktno kako mora biti, a u upaji imate u biti tok, spontanost. Imate određene zadane parametre, ali imate i to. Tako da u biti kad ćemo to raditi, mi ćemo doista biti strune tog instrumenta i stvarat ćemo jednu jedinstvenu vibraciju. Kad vi stvarate tu vibraciju, vi krenete jedan korak prema kozmičkim zakonima, kozmički zakoni krenu trčeći prema vama. I stoga, kad ćemo ovo raditi, imajte na umu dakle, da je to za nekakvu svjetsku dobrobit, ali oni koji će najviše dobrobit od svega toga imati, ste vi. Vaše tijelo i vaš duh u toj vibraciji će imati dakle, najviše od svega toga. Praktički svijetu ćemo pomoći gotovo usput. Dipam